Naslov ove priče je oblik zvuka. Dodao bih još i svjetla, budući su obje pojave srodne, koherentne, odnosno ponašaju se kao val i podvrgavaju zakonima valne fizike. Priča će biti ispričana na pomalo neuobičajen način. Neke pojave ćemo promatrati iz možda neočekivane, nekonvencionalne perspektive, ali ćemo se nastojati držati logike i zdravog razuma koliko god to bude moguće. Proći ćemo kroz neka područja ljudskog znanja i djelatnosti poput akustike, znanosti u zvuku, arhitekture kroz odnos objekta i zvuka, medicine u kontekstu čovjekovog zdravlja i zvuka, geometrije, odnos geometrije i zvuka, ali i šire. Potom ćemo se dotaknuti i geografije, povijesti, astronomije i drugih još međuspona, a cijelu priču pripovjedat ćemo jezikom i vidjeti, to jest čuti, što nam jezik ima za reći. Iz Ivanovog evanđelja doznajemo kako je prapočelo svega riječ. Ona je svemogućeg karaktera, ona je Bog. Postanak pridružuje stvaralačku funkciju toj riječi, to jest Bogu. Bog govori dok stvara, odnosno stvara dok govori. Dok Bog govori, pretpostavljamo da se zbiva nekakav zvuk. Bog reče, neka bude svjetlost, što implicira da zvuk prethodi svjetlu. Sonoluminescence. The first time I saw sonoluminescence was in a darkened room. I was transfixed to look at this spherical flask of fluid. And you'd look into the center, and in the center see a glowing blue-purple light, which could be seen with the unaided eye. It looked like a star in the heavens. This star in a jar is made when a sound wave is passed through a small bubble inside a flask of liquid. And this sound wave makes the bubble do something remarkable. First it expands, then it collapses. And this collapse happens so violently that vapor molecules trapped inside the bubble slam together and heat up so much that the bubble gives off an incredible burst of heat and light, several thousand times a second, giving the appearance of a star. Sonoluminescencija, kada u posebnim uvjetima djelujemo određenom frekvencijom i snagom zvuka na mjehurić plina u tekućini, dolazi do pojave svjetla. Osim Božije, poznati su i ljudski primjeri upotrebe zvuka kroz povijest. Aleksandrove trube korištene za komunikaciju među trupama ili za upozoravanje i plašenje neprijatelja. Tjedan dana su Židovi kružili oko Jerihona svirajući u trube, da bi se 7. dan pod djelovanjem njihovog zvuka zidine Jerihona srušile i Židovi tako osvojili grad. Jamie Vandera is famous for using the sound of his voice to destroy wine glasses. They seem to simply explode. But what's happening? I have to find the natural vibrating frequency of the glass. I have to match this tone. That's it. If I draw in the sound waves, you can see what's happening. One wave comes out of the speaker and pushes the side of the wine glass. The glass bounces back just when another sound wave pushes it again. If the timing or frequency of the sound waves is exactly right, the motion will build until the glass breaks. Čudesan efekt visokog C koji lomi čaše bazira se na fenomenu rezonancije.
pojave u kojoj objekt apsorbira energiju izvora te vibrira, oscilira istom frekvencijom kao i izvor. U nekim situacijama rezonancija može dovesti do kolapsa objekta. Akustička levitacija je pojava kada djelovanjem zvuka tijelo levitira uhvaćeno u čvor stojnog vala, a stojni val je pojava koja nastaje između izvora zvuka i neke refleksivne plohe kada je njihova udaljenost proporcionalna valnoj duljini, odnosno frekvenciji izvora. Now it's in these bands that I'm going to place the little balls. And you can see the little ball settles down where there's a bright band, and that is the high pressure area. And I know it's a high pressure because you see there's a white band right next to the reflector, which is where the highest pressure will be. If I again change the height, the standing wave goes away and the little balls will fall down. Primjer mehaničkog stojnog vala sa čvorovima. Amplitude vala i čvorovi. Ovisno o frekvenciji javlja se više čvorova. Frekvencija je brzina kretanja ruke u ovom slučaju. Ista pojava na vodi. Može se vidjeti i kada odbijeni val od rivu se zbraja sa nadolazećim valom. Česta pojava na moru. Švedski doktor Jarl 30. godina prošlog stoljeća svjedočio dizanju velikih kamenih blokova koje su tibetanski redovnici levitirali zvukom. Doktor je napravio skicu na kojoj redovnici u polukružnoj formaciji sviraju u rogove i udaraju u bubnjeve, te na taj način postižu određene zvučne uvjete kojima pomiču blokove na udaljenost od 250 metara. Teško je znati je li to doista bilo tako, ali činjenica je da princip akustičke levitacije postoji. Njemački fizičar i glazbenik Ernst Hladni primijetio je kada gudalom prolazi po metalnoj ploči na kojoj se nalazi pijesak, da se pijesak organizira u skladne strukture. The first experiment for the Cymatics music video is called a Chladni plate. Now, Chladni plate's basically a metal plate attached to the top of a speaker. There's sand on top of the plate, and you play different tones through the speaker. The plate vibrates, which forms different shapes depending on the frequency of the sound. Well, we blew up a lot of speakers with the Chladni plate. So there was a lot of experimenting around the Chladni plate, primarily looking at how much volume we can put through there, how much sand to actually put on the plate, and the different shapes of plates and what different patterns would be created because of those shapes. When it hits a frequency that resonates with the plate, it forms a really nice pure shape. So we found out what those tones were, and those were the tones we used to draw the plate in the video. Proporcionalan, to jest harmoničan, usklađen odnos frekvencije i fizičkih dimenzija ploče. Oblik Hladnijevih figura ovisi o frekvenciji izvora, količini pijeska i obliku ploče na kojoj se taj pijesak nalazi. Vidimo na koji način zvuk oblikuje materijalne pojave, iz čega možemo povući analogiju i sa Božjim stvaranjem. Ovdje prikazane analogije
vizualiziraju forme tonova klavira i rozeta crkava. Komore mnogih neolitskih kultnih i sakralnih struktura imaju istovjetna ili vrlo slična akustička svojstva, ukazujući time kako je neolitski čovjek imao svijest o ulozi zvuka u njegovoj svakidašnjici. Pokazuju to mnoga mjerenja vršena na takvim objektima. Primjerice, Wayland Smithy u Velikoj Britaniji, Newgrange u Irskoj, osim akustičkih, pokazuju i astronomska svojstva, u ovom slučaju solsticijska. Mjerenja vršena na desetinama ovakvih objekata pokazuju ponavljanje uzoraka frekvencijske rezonancije u objektima, bez obzira na međusobnu prostornu i vremensku udaljenost, te različitost oblika. Jedan od primjera je i Hal Saflieni, hipogeum na Malti, u čijoj su takozvanoj Oracle's Chamber, proročkoj komori, izmjerene rezonancije od 70 i 114 Hz. Ove rezonancije nalaze se u spektru za koji su laboratorijska istraživanja pokazala da stimulira desnu hemisferu mozga, te djeluje na kreativnost, intuiciju, bolje učenje, spavanje, opuštanje, širenje stanja svijesti itd. U proteklim desetljećima raste broj istraživanja veza drevne arhitekture i njenog višeslojnog utjecaja na kvalitetu života ondašnjeg čovjeka. Ruski genetičar Pjotr Garjajev ustrojio je takozvanu metodu lingvističko-valne genetike koja se bavi utjecajem zvuka, odnosno riječi, na strukturu DNK. Metoda se bavi proučavanjem veza sintakse jezika i sintakse DNK, te mogućnost utjecaja na DNK jezikom. Neka moja promišljanja vezano za prostor, ukoliko imamo osmišljen prostor projektiran na
rezonantne frekvencije koje imaju konstruktivan utjecaj na ljudski mozak, tada imamo prostore u kojima se čovjek može nesmetano razvijati. Ako uđemo u prostor sa spomenutim rezonantnim frekvencijama i ako ih znamo pobuditi, najčešće glasom ili nekim muzičkim instrumentom, tada nam sam prostor nudi uvjete za bolji rad, bolji rast, bolji razvoj. Ukoliko nemamo prostor sa takvim rezonancijama, imamo nesklad i ne možemo takve prostore zvati školom. Na bulevaru fizike u Vroclavu postavljena je zanimljiva instalacija. Radi se o akustičkom zrcalu, konkavnoj površini koja u kombinaciji s istom takvom funkcionira kao telefon, dalekoglas. Kada se iz fokusa ove glatke refleksivne polusfere emitira signal usmjeren u nju, u fokusu nasuprotno postavljenog zrcala čut će se vrlo razgovjetno izvorni signal, glas. Upadna valna fronta zvuka odbija se o konkavnu površinu, te u fokusu stvara točku maksimalnog intenziteta ili glasnoće. Vrijedi i obrnuto. Signal emitiran iz fokusa konkavne plohe postiže veću snagu. Razlog zašto je u nekim obredima svećenik okrenut prema apsidi. Konkavni i sferni oblici korišteni su pri konstrukciji antičkih teatara, u koje su među ostalim ugrađivane takozvane Aristoksenusove vaze napravljene od nekog metala, bakra ili keramike i pozicionirane s međusobnim odnosima koje reprezentiraju muzičke intervale, te na taj način sudjeluju u konačnom oblikovanju zvučne slike teatra. Ove vaze igraju ulogu rezonatora koji u određenim okolnostima naglašavaju ili kontroliraju određene frekvencije. Njemački liječnik i fizičar Hermann von Helmholtz proučavao je rezonancije posuda s malim otvorom. Takva tijela ili posude, poznati kao Helmholtzovi rezonatori, su zapravo svako tijelo ili posuda s malim otvorom. Primjerice boca, odnosno Aristoksenusova vaza koju je opisivao i rimski arhitekt Vitruvije, poznate i kao Vitruvijeve vaze. Akustički i drugi aspekti teatara i odeona istražuju se kako bi se bliže prišlo umu antičkog graditelja. Fascinira teatar u Epidavrosu, čija je akustika funkcionalna i nakon 2000 godina od izgradnje. Osim primarnog direktnog zvuka sa scene, do slušatelja stiže i onaj reflektiran od orkestru, koja je mramorna, uglačana, visoko refleksivna ploha, te tako zbrojeni ova dva signala stižu do slušatelja. Stepenasta kavea teatra igra ulogu difuzora koji raspršuje i filtrira zvuk. Vertikalne plohe sjedišta u konkavnoj formaciji teatra reflektiraju zvuk. Sve ovo skupa ima učinak da se zvučna slika pročišćava u spektru u kojem je ljudsko uho najosjetljivije. Za ovaj učinak odgovoran je i izbor materijala, prostorna orijentacija, temperatura atmosfere i drugi činioci. Epidaur je bio poznat po svetištu boga Asklepija, koji je mnoge poginule junake vratio u život, zbog čega ga je Zeus zgromio, jer se Pluton žalio kako u podzemlje dolazi sve manje mrtvaca. U Asklepijevom svetištu nalazio se sveti zdenac, na kojem se vršio obred iscijeljenja kroz katarzu. Right here. Patty, can you demonstrate the acoustics, please, if you just clap in the middle? Njemački fizičar Konstantin Meil antičke hramove naziva komunikacijskim uređajima zbog njihovih fizikalnih svojstava, oblika, dimenzija, materijala, pozicija i rezonancija koje su u stanju postići u polju kozmičkih zračenja prisutnih na Zemlji. Analogija magnetrona
i oktogonalnog Dioklecijanovog mauzoleja u Splitu ilustrira odnos tehnologije i hramova. Magnetron je visokofrekventni oscilator prisutan u mnogim komunikacijskim, radarskim i drugim modernim tehnološkim rješenjima, a sastavni je dio i svake mikrovalne pećnice gdje je odgovoran za efektnu pretvorbu elektromagnetskog polja u toplinu. Materijal palače je robustan, temeljni blokovi mauzoleja su megaliti, čija izvedba zahtijeva posebno graditeljsko umijeće i alate. U korijenu mauzoleja je kripta Svete Lucije, prostorija sfernog svoda, ispod koje se nalazi Sveti bunar. Akustičar iz Splita Ozren Bilan donosi akustične i astronomske aspekte palače, te svojim mjerenjima otvara prostor za nešto potpunije tumačenje svrhe palače i objekata u njoj. Mail u svojoj knjizi Scalar Waves, skalarni valovi, donosi mnogo primjera ove arhitekture tehnologije, za koje nudi izračune u kojima redovito koristi takozvani koeficijent zlatnog reza. Zlatni rez ili božanski omjer može se naći posvuda, u biologiji, anatomiji, arhitekturi, umjetnosti, čak i u DNK, a izražava se kao omjer dviju veličina, pri čemu se veća prema manjoj odnosi kao cijelina prema većoj. Na primjeru dužine od 10 metara vidimo odnos podjele zlatnim rezom. Zlatnim rezom možemo dijeliti i kutove. Primjer podjele elementarnog kuta od 45 stupnjeva, što je osmina punog kruga, odnosno polovica pravog kuta. Pred sobom vidimo centralni mediteranski meridijan. Meridijan koji točno na pola dijeli sredozemni bazen od njegove najzapadnije točke Tarife u Gibraltarskom prolazu do najistočnije grada Iskenderuna u Turskoj. Ovaj meridijan sječe afričku obalu na rtu Mizurata, uz koji je smješten istoimeni grad kojeg su osnovali još Feničani. Mizurata, mizurare, mjeriti, mjereno, izmjereno. Na mjernom meridijanu nalazi se italijanski gradić Troja, kojeg je osnovao Diomed, junak iz Trojanskog rata. Uz talijansku Troju tu je i naš potpuno nepoznat i vrlo slabo istražen povijesni arheološki lokalitet, poluotok Ljuba sa ostacima srednjovjekovnog grada. Prostor je naseljen još od prapovijesti, u jednom periodu bio u vlasništvu Templara, a potpuno napušten kad je razoren u 17. stoljeću za vrijeme Kandijskih ratova. U korijenu poluotoka ističe se Liburnska gradina Venac, oblika pravilne stepenaste piramide, kvadratne osnove. Venac je precizno na polovičnom meridijanu impostiran kao GPS marker. Vrijedilo bi vidjeti što se nalazi pod naslagama venca. Ovako su izgledale meksičke piramide prije i nakon uklanjanja slojeva zemlje. Nasuprot Ljubi na otoku Pagu nalazi se njegova najistočnija uvala Vlašići. Zvijezdani klaster Vlašići na našem jeziku, Plejade na grčkom, predstavlja mitskih 7 sestara koje je Zeus pretvorio u golubice, potom u zvijezde, da bi ih onda postavio na nebo. Predaje o Plejadama prisutne su u svim kulturama na zemlji i smatraju se najstarijim predajama na planeti. Crkva Svetog Jeronima i ostaci iz 6. stoljeća u Vlašićima. Na ovom meridijanu smještena su rodna mjesta dvaju najvećih umova u povijesti čovječanstva. Jedno je Smiljan, a drugo Sirakuza. Podijelimo li Arhimedovo ime na dva elementa od kojeg je sastavljeno, dobijemo upravo taj meridijan, samo središte. Medes je sredina, a Arh je upravo to, glavno, prvotno, vodeće i iznad svega.
I upravo to Arhimed i jest. Skup primarnih i vrhovnih principa vodilja u ovoj materijalnoj egzistenciji. Povucimo preko Ljube pravac pod onim našim kutom alfa. Taj pravac proći će kroz Pariz, Troju i stići će na Svetu planinu Akru na bliskoistočnoj obali koja se nalazi na paraleli Gibraltarskog prolaza i Tarife. U arealu Ljube kod Vlašića na Pagu polovište je između maloazijske i francuske Troje te zlatni rez od Akre do Pariza. Za ilustraciju sustavnosti i uloge jezika u projektiranju prostora zrcalimo ovu os u Ljubi. Na sjeveroistok ona će proći kroz Osijek, na jugozapad kroz Nin, Anconu, sve Baleare i stići će u Gibraltarska vrata. Ovo su samo neke karakteristične točke na ovim osima, konstrukcije koja je osnova takozvane trojanske eponimske matrice, matematičkog sistema kojeg je u prostoru detektirao, razvio i protumačio naš povjesničar Igor Šipić. Trojanska matrica je matematički sistem po kojem se odvija raspored gradova, luka, hramova, svetišta, grobnica poznatih povijesnih osoba, careva, papa, važnih povijesnih civilizacijskih događaja, ali i kardinalnih geomorfoloških točaka poput vrhova planina, rtova, zaljeva, ušća itd. Ljuba i Vlašići nalaze se na paraleli planine Vlašić u Bosni i Hercegovini, a paralela njenog vrha Opaljenika prolazi točno između Ljube i Vlašića. Vlašić su u antici Rimljani nazivali Mons Matrix, planina matrica, matica, majka. Travnik je bio ad matricem. Invertiramo li paralelu Vlašića 44 stupnja 17 minuta u meridijan 17 stupnja 44 minute, ovaj meridijan proći će preko planine Vlašić i preko Ljubine glavice iznad sela Ošlji u Dubrovačkom primorju. Ljubina glavica Vlašić, Vlašić Ljuba, Ljuba Vlašići. Još je jedan neslučajni konstrukt u prostoru koji ukazuje na plan. Spustimo li se dole u Ošlje, podno Ljubine glavice, među Krškim vrhovima pronaći ćemo ostatke objekta za koje kažu kako se radi o predromaničkoj crkvi iz 9. stoljeća koju je podigao lokalni velikaš za svoje duhovne potrebe. Formom posjeća na ključ ili bravu u koju su kodirane vrijednosti i pojmovi poput koeficijenta zlatnog reza, Ludolfovog broja pi, dužne vrijednosti 1 metra i još neke prirodne i matematičke konstante i odnosi. Matematički jezik korišten pri konstrukciji može se usporediti sa onim korištenim na platovu Gize. Dok naša literatura još ne komunicira ovim jezikom, objekt nam sam svojim dizajnom progovara o sebi. Poslušajmo ga dalje. Međusobno nasuprotne apside, kao konkavni akustički reflektori sa pripadajućim fokusima na kojima se nalazi rezonantni otvor u obliku prozora, tvore oscilatorni sustav. Prozori u apsidama su otvori Helmholtzovog rezonatora. Pretpostavljene kalote nad apsidama i kupola nad objektom imale su ulogu sfernog reflektora koji učvršćuju fokusne osi apsida, odnosno centra rotonde. Na 8. zapadnu apsidu naslanja se vestverk, četvrtasto zdanje sa 4 asimetrične komore koje s akustičkog gledišta imaju ulogu filtracijskih komora s elementima difuzora. Prilikom pobude zvuk u ovakvoj geometriji, u takvom sustavu, u najopćenitijem smislu biva prigušen, filtriran. Konkavne površine reflektiraju i sabiru signal u svom centru, komore različitih oblika i volumena vrše filtriranje ili ekvaliziranje na više pozicija u frekvencijskom spektru. Filtracijska uloga vestverka može se dovesti u vezu i sa obredom u kojem grešnik prolazi kroz vestverk u kojem se pročišćuje i potom ulazi u svetište
kružni cirkularni dio objekta gdje se u okolnostima pojačavanja određenih frekvencija posvećuje. Oplošje objekta je u potpunosti lezenirano, raščlanjeno kombinacijom istaknutih lezena i uvučenih niša. Sami ulaz u objekt skošen je kao nazubljena, također difuzna forma. Dok konkavne površine fokusiraju energiju u centru, konveksne ju raspršuju. Tako vanjske stijene apsida imaju ulogu difuzora kojemu je radno područje prošireno ugrađenim lezenama. Majstor je ovakvim sistemom na oplošju ublažio vanjske utjecaje i sterilizirao unutarnje uvjete u kojima je u određenim točkama postizao pojačanje zvuka, energije, čega već. Ovdje vidimo moderne aplikacije filtracijskih komora u zvučničkim kutijama koje filtriraju i ujednačavaju frekvencijsku sliku zvučnika, kao i difuzne elemente u tonskom studiju, ali i na rivi u Hvaru. Ovako razložena kamena fronta razbija energiju valova te tako spriječava da se more diže na rivu. Rotonda u pastoralnom krškom ambijentu. Put je probijen prije nekoliko godina, inače se moralo hodati po stijenama da bi se došlo do nje. Pored nje nalazi se i Sveti bunar kojeg mještani smatraju pojilom za stoku. Legenda kazuje kako je konjanik prolazeći pored rotonde u njoj ugledao starca kako gleda u vatru koja gori u njenom središtu. Konjanik je potom usmjerio konja prema vatri koji je prešao preko nje da mu se ništa nije dogodilo, zbog čega se ovaj prepao i pobjegao. Ujutro ni traga nikome i ničemu osim 2 dukata sa otiscima kopita. Ovi simboli mogu se protumačiti konj kao snaga, starac mudrost, vatra energija, prolazak snage preko vatre u smjeru mudrosti kao proces alkemijske transmutacije koja za posljedicu ima zlato, odnosno postizanje vrhunske vrijednosti. Druga legenda kazuje kako su u blizini zakopana zlatna zvona. Zlato možemo promatrati kao savršenstvo, a zvono kao rezonator, savršeni rezonator, dizajniran prema zlatnom rezu. Zakon kaže kako elektromagnetska zraka ili zraka svjetlosti među 2 točke najkraćom putanjom putuje pravocrtno. Od Ošlja do Zadra na pravocrtnoj putanji nalazi se 5 malih geometrijom i dimenzijama kompatibilnih rotondi. Redom 8-rolist u Ošlju, te 6-rolisti Sveta Trojica u Splitu na Poljudu, zatim ostaci u Kakmi konzervirani, 6-rolist na Kolovarima u Zadru konzerviran, Stomorica u Zadru, zatim iznutra apsidalno izvedena heksagonalna krstionica Svete Stošije i velika rotonda Svetog Donata. Ošlje Zadar, kao i meridijan Vlašić-Ošlje,
nisu jedine osi koje prolaze kroz ošlje, koji također svojim nazivom sugerira funkciju os, osi, ošlje. Priču završavamo s najmanjom katedralom na svijetu, smještenoj na Osječkoj osi. Broj svjetlosti naslov je knjige koju Mladen Pejaković objavljuje 1978. i njome otvara potpuno novi pristup u tumačenju šire pojave ranokršćanske sakralne infrastrukture kod nas kroz primjer crkve Svetog križa u Ninu, koju tumači i kao astronomski sat, kalendar, mjerni instrument. Objekt obiluje nepravilnostima, nema pravog kuta, nema paralelnih stranica i ploha, teško se iščitava arhitektonska logika ako se ne gleda u pravom smjeru. Nepravilnosti u ovom objektu Pejaković naziva funkcionalnim nepravilnostima. Objekt preslikava sfernu situaciju neba u planarnu sliku tlocrta te vertikalom rekreira kretanje sunca i njegove kardinalne situacije. Među ostalim, majstor razlučuje relativni i apsolutni horizont koje upisuje u objekt, kao i solsticijske i druge astronomske i terestričke momente s obzirom na svetkovine lokalnih svetaca. Držislav Sikirić je prije nekoliko godina snimio ono što je Pejaković tumačio, a majstor projektirao promatrajući okoliš u kojem je bivao. I sa ovim Pejakovićevim citatom bih ovdje završio. Bogu hvala.